Evo danas imamo drugi put prigodu, odmah replika, to je dobro kolega Pernar, na dobar dan. Uvaženi premijeru Plenković, rekli ste da ste sa kolegama iz Europske komisije raspravljali o zaštiti vanjskih granica Europske unije. Međutim, naša zemlja ne da nije u stanju štititi vanjske granice Europske unije, nego nažalost niti svoje vlastite od stalnih upada na sjevernoj strani od strane slovenske policije. Međutim, fokus ove rasprave ja bih htio skrenuti na temu Uljanika. Naime, radnici Uljanika ovaj mjesec nisu primili plaću, neizvjesno je kada će ju primiti, hoće li ju primiti i nažalost vi kao Vlada niste učinili ništa da se napravi nadzor nad radom tog poduzeća. Njena uprava, odnosno menadžeri isplaćuju si bonuse, daju si kojekakve nagrade, ugovaraju se štetni ugovori, odnosno štetni poslovi, DORH ne postupa, ne čini ništa. Rezultat je socijalna katastrofa, rezultat je plan restrukturiranja po kojem će najmanje 1500 radnika ostati bez posla i zapravo sudeći po novom planu gradnje na otoku gdje pored Uljanika gdje se planiraju luksuzni hoteli, očito je da se tamo planira nešto drugo, a ne nastavak brodogradnje. O toj temi vi i europski partneri niste razgovarali jer ona vama nije bitna. Vi ćete reći da niste znali za problem neisplate plaća, odnosno nelikvidnosti Uljanika, pa da zato niste u 12. mjesecu o tome razgovarali. Međutim, to samo pokazuje koliko ste neinformirani o akutnosti i aktualnosti tog problema za kojeg se unaprijed znalo da će do njega doći. Hrvatska ima obavještajne službe, smatram da je neisplata tisućama radnika njihove plaće ugroza nacionalne sigurnosti zato jer ti ljudi svi manje-više imaju kredite, imaju novčane obveze koje moraju podmiriti, a nemaju od kuda. Vlada nažalost, kao što vidimo, samo sliježe ramenima i ne čini ništa. Hvala. Želite li odgovor na repliku? Evo izvolite predsjedniče Vlade. Hvala lijepa predsjedniče Hrvatskog sabora. Poštovani kolega Pernar, vi očito danas niste imali prigodu postaviti pitanje na aktualnom prijepodnevu pa koristite evo nazočnost mene i kolegica ovdje u Saboru na ovoj temi, ali i ova tema je donekle povezana sa europskim kontekstom. I dobro je da to pitate jer je cijeli proces restrukturiranja hrvatskih brodogradilišta u biti i trajao i na neki način realiziran u kontekstu prije našega članstva i realiziran u prvim godinama članstva kad je riječ o državnim potporama. Za razliku od vašeg stava po kojem vi dajete javnosti zaključiti da hrvatska Vlada ne zna što se tamo zbiva, ja ću vas razuvjeriti i argumentirati da smo se nekoliko puta sastajali sa predstavnicima Uljanika, da je Vlada prošloga tjedna donijela odluku o jamstvu, da je intenzivan kontakt potpredsjednice Vlade i nadležne povjerenice u Europskoj komisiji da se ta jamstva odobre, da učinimo sve upravo da bi Uljanik nastavio raditi ono što mu je temeljna zadaća, a to je biti brodogradilište koje je imalo važnu ulogu i u restrukturiranju 3. maja prije nekoliko godina. Zato ta neka vrsta diskursa u kojoj mi ne pratimo, ne znamo ili kako je netko rekao danas da smo spremni oprati ruke, ne, obrnuto. Informirani, upućeni, u dijalogu sa gradonačelnikom, sa županom i rekao sam danas i sa Primorsko-goranskom županijom, ne samo sa Istarskom, duboko angažirani na razini relevantnih ministarstava, činimo ono što odgovorna Vlada za takvu vrstu kompanije nakon svega što smo prošli u restrukturiranju hrvatskih brodogradilišta radi, a opet sve u skladu i sa nacionalnim propisima i sa pravnom stečevinom Europske unije. A ovo što se tiče Slovenije i ambicija vas i vaše stranke da tamo krenete vojnim putem, to mi djelujete ovako kao Pirates of the Adriatic, otprilike, tako izgledate u tom napor.